Ja sam Vlasta Delimar, dolazim iz Zagreba i ovdje izlažem 3 rada. Prvi rad je pravo na orgazam iznad 60. Drugi je žena je nestala i treći je zrela žena. Za mene raditi u izlogu nekog dućana kao u javnom prostoru je puno zanimljivije nego raditi u nekom galerijskom prostoru. Zašto? Zato što ima puno više mogućnosti za kontakt sa publikom, sa slučajnim prolaznicima i puno veća i bolja je komunikacija. Moj rad u 3 riječi je provokativan, socijalan i edukativan.